Pozdrav svima iz shopbox danas ćemo pogledati ove parti fenjere koje prodajemo kod nas u webshopu. Dva komada koštaju 129 kuna, a da vidimo kako oni izgledaju. Znači, gore na vrhu imaju ovu rotir lampu. Ona baca ovakav nekakav uzorak i okreće se. U sredini svijetle bojom, e, onom bojom koje su oni, znači ovaj recimo zlatni svijetli zlatno, žuto, crveni naravno crveno i plavi svijetli plavo. E, kad se spusti fenjer, i otvori, onda svijetli bijelo. I onda se opet spusti i zvuče. I onda opet svijetli u boji u kojoj je. Ima gore ovu, znači, rotir lampu. I ima još na dnu dolje lampu, klasičnu žarulju Evo ga, da svijetli znači, lampica. I ona se ugasi i upali. I opet svjetli gore, e, rotir ovo svjetlo. E, oni dolaze sa svojim punjačima. Znači, uštekaju se u struju. Tu im je ulaz, da vidim, malo ovako. Tu im je ulaz za njihov punjač i za jedno sat, sat i pol su oni puni, mogu raditi 5 sati, 5 sati bez prestanka mogu raditi, imaju i, imaju i solarnu pločicu, pa se mogu i na suncu puniti, ali to funkcionira, što bi rekli, ograničeno, puno, puno bolje funkcionira kad se puni na, na sam kabel koji dođe s njima. E boje, nažalost ne možemo garantirati prema tome kak nam dolaze po redu takih šaljemo, ali ove tri boje su načelno dostupne, znači uvijek će doći u setu od dva komada, ne, dvije od ove tri boje će doći. Dva komada koštaju 129 kuna, poštarina je 35 kuna. To je to, pozdrav!